Što je ostalo nakon njega pratio je Branimir Farkaš. Prvo jutro poslije referenduma kao da se ispuhao veliki balon. Na ulicama Edinburga, gdje pada prigodna jesenska siva kišica, sve izgleda kao business as usual. Pred parlamentom, umjesto proslave, ostali su samo mnogobrojni novinari i TV ekipe. U gradskoj vijećnici vjenčanje, početak novog zajedničkog života u staroj zajedničkoj državi. John Simpson, pozvan da mladencima svira gajde, ponosni je tradicionalni Škot. On je jučer glasovao za. I was hoping we would get a win, but I was disappointed that there was such a big gap. However, what I am proud of, we have changed the political scene in Britain now. Scotland has to be heard now by London, Westminster, and they're going to have to listen to us now. So we've made big changes, and that's only beginning. Samo večer prije na ulicama je vladala euforija. Vjerojatno nikad ranije se na ulicama Edinburga nije moglo vidjeti toliko kiltova na običnim stanovnicima grada. Još jedna povijesna stvar. Povijesno je bilo pitanje, povijestan je bio odaziv sa više od 84% birača. Novine su se natjecale uznositim naslovima jer se ništa nije činilo pretjeranim. Sudbonosni dan, dan odluke, dan D za Britaniju. We've had government after government in Westminster that we didn't vote for, and I really think it's time for us to elect a government that we want, and I really believe that the Scottish people can make a better country for Scotland. Škotska je naime, kao i Wales, pretežno radnička i glasa za laburiste. No zbog brojnosti Engleza koji tradicionalno glasuju konzervativno, laburističke su vlade rijetke. Danas su u Škotskoj rijetki torijevci, konzervativni političari. U parlamentu je tek jedan, pa kruži vic da su rjeđi od pandi, kojih u Edinburškom zoološkom vrtu ima 2. Glavna pitanja u Škotskoj su ekonomski razvoj, zdravstvena zaštita i socijalna država. Vidjeli smo konzervativci su u Velikoj Britaniji su krenuli sa ogromnom privatizacijom, sa ukidanjem donekle socijalne države i to je nešto što je Škotska nacionalna stranka iskoristila za podršku, odnosno za pridobijanje glasača za nezavisnost. Da je ovo bio važan dan ne samo za Škotsku i Ujedinjeno Kraljevstvo, nego i za cijelu Europu, svjedoči i ovo što vidite iza i oko mene. Na trgu ispred birališnog mjesta okupili su se Katalonci, Baske, Korzikanci i stanovnici drugih regija u Europi koji je ovdje došli podršku dati škotskom narodu jer vide priliku da bi oni mogli putem neovisnosti. We are from Catalonia, from Arenys de Munt, a small town near Barcelona, and we are here to support the Scottish people for the referendum because we won do a referendum too in Catalonia. Sreli smo i poglavicu zapadne Papue. Yeah, it's very important for me because my people and myself, we are campaigning referendum independent for West Papua from Indonesia colonial rule in West Papua. Nearly 60 years, so it's a good experience for me to come here and witness directly how the peacefully voting is very important for me to learn. Sve je to bio veliki festival demokracije. Protivnici i pristaše neovisnosti agitirali su jedni uz druge. Političari suprotnih tabora na kraju su si pružili ruke. I accept that verdict of the people and I call on all of Scotland to follow suit in accepting the democratic verdict of the people of Scotland. We hear you. We now have a chance, a great opportunity to change the way the British people are governed and change it for the better. Najavio je reforme, ne samo veće ovlasti Škotskoj, a onda i Walesu i Sjevernoj Irskoj, nego i rješavanje takozvanog engleskog pitanja. Već se neko vrijeme u Engleskoj čuju glasovi. Ako mi ne smijemo odlučivati o škotskim stvarima, zašto oni, Velšani i Sjeverni Irci, mogu u zajedničkom parlamentu suodlučivati o svemu što se tiče Engleske? Na kraju je presudila nesigurnost i pripadnici šutljive većine, koji su veći dio kampanja ostali kod kuće, kažu i mi smo ponosni Škoti, ali ne želimo riskirati. Agitirati su počeli tek kad su brojke počele pokazivati iznenadni rast agilne Salmondove kampanje. We think salmon spreading lies about England not like in Scotland and Wales being separate to all of us and we really believe in a unified country. Ove 2 studentice glasovale su prvi put. Prvi je put najmanja dob za glasovanje spuštena na 16 godina, čime je biračko tijelo poraslo za 100.000. I'm a no voter, so yes voter. Oh, that's great. So why did you vote no? And what do you think about the outcome? Are you happy? Yeah. I want to immigrate like throughout the EU when I'm older, so now we won't be out of the EU, so it's good, I think.
Okay, great, thank you. What about you? You are disappointed? Yeah, I was voting yes, but I mean, I think it's arguments for either way, so I'm not too upset. But That's great, you're still best friends, right? yeah. Iako se radilo o nacionalnom ponosu obiju strana i mogućem raspadu stoljetnog svjetskog imperija, nije bilo povišenih riječi i sukoba, a priznanje većine je neupitno iako se radi o tek 10% razlike u glasovima. Na kraju ovdje se ipak radilo samo o nacionalnom ponosu, a ne o ekonomskoj egzistenciji. Škoti u Britaniji žive dobro i nisu željeli riskirati. Drugoga dana otvoreno je novo političko poglavlje. Motor referenduma Alex Salmond, nakon 20 godina na čelu stranke i nakon što je njegov projekt ipak propao, odlazi. Hoće li London ispuniti svoje obećanja? Nova politička utakmica je počela, no preustroj Ujedinjenog kraljevstva događat će se iznutra. On više neće opterećivati Europsku uniju. No svi ovi Katalonci, Baski, Korzikanci vratit će se kući s edinburških ulica s jačim uvjerenjem da je referendum o neovisnosti ipak moguć u uređenoj državi Europske unije u 21. stoljeću.